jeste li ikada imali osjećaj da se cijeli vaš svijet srušio, a oko vas zavladao strah, panika, neizvjesnost? Nadam se da niste. Ovim riječima počinje jedno od pisma zahvale u knjizi utisaka Samoborskog palijativnog tima, upravo u toj situaciji kada je vama bliska osoba u terminalnoj fazi života, ruku pomoći, njege, razumijevanja i brige o dostojanstvu pruža tim palijativne skrbi. Palijativnu skrb Doma zdravlja Zagrebačke županije pružaju liječnik i medicinska sestra uz pomoć koordinatora, koji je njihova produžena ruka. Na području županije postoje tri takva tima, u Velikoj Gorici, Ivanić-Gradu i Samoboru. Možemo i pružamo u stvari dobar dio medicinske skrbi u vidu izmjena nekih nazogastričnih sondi, edukacije pacijenata, brige o stomama, znači pacijenti koji nam dolaze iz bolnice sa traheostomama, sa gastrostomama, sa kanilama, sa kateterima, sve to praktički u našoj domeni educiramo i obitelj i mi im pomažemo u nošenju sa tim nekim novim nepoznanicama. Pretežno su nam to onkološki pacijenti, u stvari 80% svih naših pacijenata je onkoloških, s tim da imamo još i 20% koji su neonkološki, znači radi se o kroničnim bolesnicima, odnosno bolesnicima sa kroničnim bolestima. Tu prvenstveno mislimo na neke kronične neurološke bolesti tipa demencije, Alzheimerova demencija, stanja nakon moždanih udara, kronične kardiovaskularne bolesti, tu su nam prvenstveno neke kardiomiopatije teške sa srčanim dekompenzacijama, kronična bubrežna bolest i tako dalje. Ali najveći dio svih intervencija pokrivaju onkološki pacijenti, odnosno preko 80% intervencija nam otpada na onkološke pacijente, na sve onkološke dijagnoze. Od siječnja do rujna ove godine ovaj tim imao ukupno 751 kućnu posjetu. Kada idemo u prvu posjetu pacijentu, prije svega to je upoznavanje sa samim pacijentom i njegovom obitelji. Jer u skrbi, kao što je rekao liječnik, nije samo pacijent, nego i njegova bliska obitelj koja je uz njega. Tu se procjenjuje, znači, holistička procjena pacijenta, pacijentovih potreba i same obitelji, da bi mi mogli zapravo pristupiti i planirati nekakav rad daljnji. Vrlo važna je emotivna podrška tom pacijentu, vrlo važna empatija u ovom poslu. Ona mora biti čak i na prvom mjestu. Jer to su najranjivije skupine pacijenata. Pružamo i medicinsku skrb koja uključuje naravno i aplikaciju raznovrsne terapije prema odredbi liječnika, postavljanje kompleksne postupke koje uključuju postavljanje nazogastrične sonde, izmjenu urinarnih katetera. Prilikom toga uloga sestre i edukacija o održavanju istih. Dosta koristimo postavljanje subkutanih infuzija gdje isto također reduciramo obitelj. Obitelj nam je ujedno i podrška da bi mi mogli zapravo ovaj posao odraditi, da bude pacijent u skrbi cijelo vrijeme. Ne samo onaj trenutak kad smo mi prisutni, nego i kad mi odemo, da bi obitelj može nastaviti skrbiti o tom pacijentu. Sva tri županijska tima od mjeseca lipnja do rujna ove godine odradili su 7700 intervencija prema 1450 pacijenata, od kojih je 1053 preminulo. Osim medicinske pomoći, prioritet je humanost i empatija. To je sastavnica ovog tima. Empatična sam osoba po prirodi i kada se pružila prilika da se zaposlim u ovom timu, prihvatila sam objeručke. Jer se baš vidim u ovom poslu, jer smatram da u današnjoj, ajmo reći, brzoj medicini, mislim da se ovo je prilika da takvim pacijentima pružite nešto više. Posvetiti dovoljno vremena svakom pacijentu u 5-7 kućnih posjeta dnevno princip je i standard koji jedino pruža cjeloviti pristup bolesniku u liječenju, kao i podršku članovima obitelji. Naši palijativni timovi u prosjeku kod svakog pacijenta provedu 45 minuta. Mjesečno vam to bude od 20-ak, recimo u prosjeku 20-ak novo prijavljenih pacijenata. Dnevno računajte, ako se radi u prosjeku 22 radna dana, po prosječno 5 kućnih posjeta, to bude onda 100-120-130 kućnih posjeta. Kako bi svaki pacijent u potrebi u sva tri tima na području županije dobio palijativnu skrb, brine se po jedan koordinator. Naša uloga vođenje baze palijativnih pacijenata, posudionica pomagala i smatram se svojom produženom rukom tima. Mi smo vam oni iz sjene, nismo na terenu, ali smatram da smo velika podrška palijativnom timu.
Gospodin Stanić iz Domaslovca pokraj Samobora boluje od karcinoma grla i jetre, a ima i gangrenu. A velika pomoć su joj redovite kućne posjete palijativnog tima koji je u njihovu kuću u proteklih godinu dana došao 50 puta. S obzirom da leži, da se to zakompliciralo, da je rane su bile, znači trebao je cijeli tim sa svih strana za pomoć, to sam ja osobno prezadovoljna sa suradnjom, sa svim ono što ja imam i što meni treba. To je meni, kako bi se reklo, već smo sad cijela familija. To jako dugo traje, ali ako ja na večer ostavim poruku ujutro, oni nađu vremena da dođu i da se surađuje što god mi je potrebno. Kućna posjeta vodi nas i na vrata gospođe Vesne Frangen u Malu Rakovicu. Dijagnoza karcinom pluća. Evo kakav je utisak tim ostavio na nju. Ovo je izvanredno. Kad dođe, recimo, da mi pomogne, da mi presluša, da mi, kad mi nešto ne štima, da je tu. Jer doktorica nema vremena da bi ona za menom išla. A doktor dođe i pregleda me. Nužnost postojanja takvih timova prepoznala je Zagrebačka županija, a s radom su krenuli 2018. godine. U opremanje je uloženo 400.000 kuna decentraliziranih sredstava, te još toliko iz proračuna županije. Nabavljena je oprema sa ona koja je potrebna da bi jedan palijativni mobilni tim mogao raditi na terenu u dijelu standarda, a u dijelu nadstandarda se pristupilo nabavi mobilnih ultrazvuka i mobilne stomatološke jedinice, tako da ako je palijativni bolesnik ono što je smješten u svojoj obitelji, na primjer ima boli ga zub, da stomatolog može doći sa tom mobilnom stomatološkom jedinicom u kuću i pružiti mu zdravstvenu skrb. Svjetska zdravstvena organizacija 1990. godine proglasila je drugu subotu u listopadu Svjetskim danom hospicija i palijativne skrbi.